Do vize bez šize je opet s vama. Današnje pitanje je koju vrstu posla mogu obavljati na B1, B2 vizi. Ako radite za Hrvatsku ili drugu stranu tvrtku, na svojem putovanju možete ići na konsultacije s poslovnim partnerima, pregovarati o ugovorima ili sudjelovati na konferencijama. Aktivnosti koje ne smijete obavljati na posjetilačkoj vizi uključuju plaćene nastupe bilo koje vrste, rad kao strani izvjestitelj ili novinar, studiranje te stalno zaposlene ili stalni boravak u SAD-u. Hvala što ste bili s nama. Uskoro se vraćamo s novim izdanjem Do vize bez šize.